Tehnička soba prilazi, heliodrom i prijemi, hitne službe, kuhinje, ljekarne. Sve će to uz očekivane bolničke kapacitete, kao što je primjerice 38 kirurških dvorana, biti sastavni dio novog kliničkog bolničkog centra Osijek u Gadskoj, vrijednost čije se izgradnje procjenjuje na približno 700 milijuna eura. Svi znaju koji su malo pratili najave projekata da je plan da cijela nova bolnica, osim fizikalne terapije koja će ostati u Bizovcu, da bude na novoj lokaciji, da to bude zapravo na najprohodnijem prometno dijelu i pri sredini grada Osijeka, a to je na Gadskoj ulici. Pripremni dio koji je uz izradu projektne dokumentacije jedan od najzahtjevnijih trajao je nekoliko godina. Mi smo uspjeli riješiti imovinsko-pravne odnose tijekom prošlih godina. Uspjeli smo riješiti studiju izvodljivosti koja je uvjet za bilo kakvu gradnju i financiranje. Uspjeli smo tijekom prošle i pretprošle godine riješiti i nabavu i projektiranje glavnog projekta za novi klinički bolnički centar. Imamo trenutno važeću lokacijsku dozvolu i u izradi i pri kraju građevinska dozvola. Koliko je cijeli projekt izgradnje kompleksan, prikazuju i druge brojke, poput podataka da će objekt imati 6 etaža, a predviđeno je i 1400 parkirnih mjesta. U izradi projekta sudjelovalo je 60 stručnjaka. Taj posao nam radi zadovoljstvo. Znači, prvo kroz studiju smo definirali određene kapacitete KBC-a, potrebe na određenim etažama, razinama bolnice, naravno koje se treba uskladiti sa važećim pravilnicima, ali ono što je bitno kada gradiš ili radiš jedan projekt od nule, da ga ti možeš prilagoditi konkretno svojim potrebama. Upravo zato izgradnjom novog KBC-a trebali bi biti riješeni i nedovoljni kapaciteti, nedovoljna funkcionalnost i opremljenost sadašnjeg KBC-a, te nedovoljno učinkoviti poslovni procesi. To znači bolje funkcionalno povezati određene podjedinice bolnice, sa ciljem da nam treba manje i nemedicinskog kadra za održavanje objekta, a isto tako i medicinskog. Ako su prostori bolje funkcionalno izdizajnirani, svakako i medicinskog kadra treba manje nego što je sad potrebno. Mi imamo preko 20 pojedinačnih objekata sad u sklopu kliničkog bolničkog centra Osijek i to nam dosta otežava svakodnevne rade. Nakon izgradnje vrijedne, recimo još jednom, približno 700 milijuna eura, prostor će trebati i opremiti, što bi financijski trebalo biti manje zahtjevno. To je manji dio. Mi jesmo po studiji definirali da određena oprema koja se može preseliti će se preseliti. Mada konkretno ja pretpostavljam da će veći dio opreme ići novi tamo, pogotovo veće opreme. Zašto je gradnja skuplja od opreme? Zato što imamo dosta kvadrata. Dosta kvadrata ima nekih 165.000 kvadrata medicinskog prostora za bolnicu. A razlog tome jer u gradnji moramo poštovati sve europske norme. Jedan od najvažnijih koraka je naravno osiguravanje potrebnih financijskih sredstava. U nekoliko navrata još uvijek aktualni premijer Andrej Plenković potvrdio je podršku vlade. No dok ona ne dođe u pisanom obliku, ne kreće se u izradu izvedbenog projekta i gradnju. Nadajmo se kako aktualna politička situacija neće negativno utjecati na projekt i prolongirati početak izgradnje.